Nalazimo se pred gradskim bazenom, omiljenim mjestom svih stanovnika ovdje. Jedna od mnogih lijepih kuća koje možemo vidjeti ovdje. Pogled na jezero koje spava svoj zimski san. Neizbježne patke koje ostaju i opstaju ovdje uz jezero zahvaljujući ljudima koji svakodnevno donose hranu sve dok se ne otopi snijeg i dok one ponovo ne budu u svom jezeru, u svom prebivalištu. Evo nas u 27. godini sa novim prijateljima i sa novim, novim lijepim željama. Živjeli i srećno vam bilo. A mi smo uvijek u programu. Dobro, stari onda znači. Mađija, priča, ostali požali. Svima, a mi je znači odgovorena. Pameli, kad ja pričam da se šuti, da je čuje, oni što su daleko neće nas čuti. Da zaželim svima sve najbolje nove godine. Ima si na prvo sjeci i zepa. Pa nijemo, nije imao sada prošli put na prošlom filmu. A ovo će sve sastaviti sve na jednu kasetu. A ja s njima ponovno to opet jutro su on krenuli ranije prije nas slaviti novu godinu. Možda ovo je sve dozvoljeno. Nova je godina. Živjeli. Pozdravljamo svima, prijateljima, familiji, rođacima. Ovdje, tamo, daleko. Svaka čast, Majle. Sabina, ajde nešto reci ti ovako poželi ispred sebe lično. Dobro. Dobro. A šta ćemo dalje u novoj godini? Šta želimo svim dobrim ljudima, svim tvojim drugarima, drugaricama? Prije podnevno vrijeme, nema mnogo kupača, a za nas je bilo popodne malo teže da snimimo kad je veća gužva i kad je veći problem za kameru i snimanje.
sve moguće ove rekvizite koje trebaju to vodi. Iz koje se možete zabaviti. Prozor. Izgleda zima. Ovdje su figure sa ugraviranim likom raznih životinja, raznim znakovima, simbolima, svem onome što čovjek može i treba da ima zabilježeno u staklu. Također razne lutke, sve od stakla. Oni imaju upoznamo od prvog razreda sa čovjekom, nema u njih da izabere vježbač. Koji je cijeli svoj život poklonio sportu. I kad ide na ono zrako, sa nama, gore, pa se pokrini dva puta, ovdje u istom gradu, i pred vama, Osman Spajić. I ide od kategorije 6. godine svi do 12. pa stari koji vole najvažniju sporednu stvar na svijetu, futbal, sport kod njih razvijen na takav način, čuli su pa to i znaju za njih. Amaterski sport širom što. A on uvijek, pa i ovdje, sa sportom ima dobru salu, i o sportu. Što se tiče uslova, da, ne postoji, jer možda ja nisam bio u drugim zemljama, ali sam bio sam u Italiji, bio sam u Njemačkoj, bio sam u Austriji. Ali da imaju tolke uslove za sam futbal. Nema stadion koji nema 4 igrališta. Plus jedna velika sala koja igra više zatvorena. Bazen, sve. Još bi trebalo u Bosni u 6 godina. Ljudi koji se bave sportom, da ga ne pušta. Da rađe ostavi i ručak i večeru, ali da ode na sport. Bilo koji. Da bude jeste obavez. Ja sam gledao kod njih Šved. Na sred livade su telefoni zvučnici i sastavljaju se. Do 70 godina igraju po 2 sata da se ne debljaju. A kod nas, Bosanci, samo tepsija i jedan igra. Zato bi ja rekao, pa se kroz se tiče sporta, od djece, roditelji, pa djece, da mi kao išu na pravi Šved. Odmalena navika, jer bez toga zdravlja nema. I mislim da bi to trebalo kako god u Bosnu, tako Švedska, da prenesemo mi iz Švedske u Bosnu. Da, ovaj dio kulture njihove koja je stvarno... Apsolutno, jer da mislim da i tu postoji jedna velika kultura. Opet, da se tiče, u sportu, u radu, u porodici, sa djecom, sa roditeljima, sve to se zbližava. Sport je prava zajednička kuća. Ja mislim da nikad iz sporta izašao ne bi, dogod me ne spuste to u kabu što kaže u nas, da znaju to ljudi šta je to. Preporučio vama mladima, da i one naše majke, i njih odvest u njima bazena za plivanje. Ima svega za hodanje, ne dati joj samo kući. Ovdje ubi nas kući. Završavamo na skijalištu i pogledajmo kako je ovdje. Samo tek mir čuje se kroz noć. Podneva i kako vidite ovdje sve vrvi od malih i velikih skijaša, ljubitelja svih zimskih sportova i takmičenja koji se ovdje često priređuju. Jedno od tih takmičenja je danas u toku, pa ćemo vam pokušati zabilježiti neke od detalja. Kako se živi ovdje, šta se radi i kako život teče u Švedskoj? Pravda, počnemo od tebe, Ibraga. Kako si, šta radiš, čime se baviš?
šetam, puno hodam, po snijegu to ne volim, to i znaju, to mi kaže ja. Ne izlazi niko da sjedne kod kuće, tako. Ide u školu. Nije valjda da je u školu ideš. Ide u školu. Kako je u školi? Od red, kako, što učiš? Gde se što na švedskom? Učim švedski. A kako? Po čitav dan sedi i piše. Ništa ne zapamti. A šta na međi da radi? A ona je domaćica. Ja sam domaćica i idem do Vive. Jedna prodavnica. Nabavljam. Pa je li to moguće ovdje u Švedskoj da sama ti možeš to sve stići napraviti? Kako se sporazumijevaš, kako ti to sve? Ništa, sve, kažem tu, uglavnom sam naučila brojeve da znam cijene. Mhm. I nekako se nešto, ono što kaže mimikom, a nešto... Se zna. Zna i etapu, nalazim se nekako. Uglavnom, rafe su pune, svega yes. Ima. Moraš hodati. Para ima. A šta će nam reći ovaj najmlađi rođak, čime se on bavi? Ja pozdravim sviju u cijelom svijetu, sve rođake naše. Nemam čim ni da se pohvalim, a nemam šta baš ni da se požalim. Lijepo je, dobro je, ide se u školu, ide se na praksu, tako malo teže je za posao i to sve, ali ja mislim da će u budućnosti ipak biti malo bolji. Ova zima sad malo stegla, pa bit ćemo na proljeće ako Bog da, šta će biti, kako će biti. Inače, kako se dopada ovdje u Švedskoj? A, pa evo, četvrta godina kako živim ovdje, pa tako, malo ima monotonije i čežnije za Bosnom, za Banja Lukom i to sve, ali mora čovjek izdržati sve. Živa glava izdrži sve, dragi Hanko. Pozdravljam sve naše Bosance, širom svijetu, pa gdje bir? Rođaki naše, rođaki naše. Sve nazad u svoje mjesto. A oni pod sebe u ovo da ima u kući, da se malo sastaviti. Da se vidi kao pa priča. Družimo. Ima čim prepinješ da mogu za mesto, da ne da se vidi koliko jedi. Nisam odavno, pa sam izvedio. Nisam odavno, pa sam izvedio, a sutra mislim vozbiti da će fino vrijeme. Ne, a sutra šestu. Ma ne, ima ovdje, znam kako se ima kuću, ima tu stak, dobro ću. Ima ovdje, ova dva dana, ubije sunci, a danas nosim yeah. Smeće, a on se skirio. School, school smile, živio. Da, jedba kuću. Sunčano, sunčano. Ja si ispričao. A vjerovatno je na njima ostalo iz ovaj neke navike, on čim malo sunce ima malo ovaj svi. Vjerovatno nije naša. Pa sam se i crni kod ovoga sunca. I krećemo se prema Malmeu, jednom od tri velika grada ovdje u Švedskoj. Razlog što danas putujemo tamo je da se susretnemo sa našom tetkom koja nam dolazi iz Norveške, tetkom Imom. A do tada ćemo pokušati da zabilježimo mnogo toga lijepoga na ovom putu. Prije nego dođemo u Malme, svratit ćemo do grada koji se zove Lund. To je jedan veliki univerzitetski centar gdje se školuju stručnjaci iz oblasti medicine. I naravno, kao i svaki put na našim putovanjima, srećemo mnoge naše prijatelje i popričati malo sa njima. Na ulazu smo i krećemo se prema centru Lunda i pokušat ćemo kamerom da zabilježimo iz auta ono što je u ovom trenutku moguće. Dole maje, moja suka, dole maje, moja suka.
ovaj današnji malo oblačni dan, ali u svakom slučaju nagovještaj proljeća i sunca. I kao što i sami možete vidjeti na ovim snimcima, Lund je spoj starog i novog, ali u svakom slučaju grad mladih, grad u kojoj mladost dominira. Konačno, Mima stiže iz Norveške kod nas u posjetu u Švedsku i to je bilo prvo viđenje nakon Banja Luke. Pa smo danas poslije posla došli u Kalmar. Inače, naš glavni centar, koji je udaljen nekih 20 km od grada Nibrandenis. Evo, uz ove kadrove koji idu, prikazuju ovaj prelijepi grad koji leži na moru, nastavljen uz ostrovo Eland. Mi pokušavamo da zabilježimo bar jedan dio ovog grada koji je ove godine inače grad slavljenik. Inače, ovdje su nekad živjeli i kraljevi, pa ćemo jednom prilikom pokazati dvorac koji je danas muzej i koji oslikava doba koja su bila nekad. Mimi, kako je u Švedskoj, Mimi? Fino. Fino, ne može ljepše. Inače, ovo je jedno jako lijepo i mirno naselje koje se nalazi uz gradsko jezero gdje se ljeti kupamo. Evo nas, polako ulazimo u Menstros, u grad u kom živi mnogo naših Pobrđana koje ćemo danas posjetiti. I naravno, poslije puno, puno godina imat ćemo priliku da se Mima susretne sa njima, popriča, popije kafu, vidi i tako dalje. Prije nego uđemo u sam Menstros i pokažemo vam kako izgleda ovaj lijepi mali gradić na obali mora, posjetit ćemo ovdje jednu čuvenu plažu gdje ljeti dolazi jako veliki broj turista na kupanje i na odmor. Da kažemo da u ovom dijelu Švedske gdje živimo i mi živi jako puno našeg naroda, a mi ćemo od svih znani i neznani spomenuti one koji vas zanimaju, dakle ljude koji su nekad živjeli u Pobrđu kao i mi. Tako smo imali priliku do sada posjetiti, vidjeti ovdje familiju Delalić, Hamku, Feridu i Senada, pa smo bili kod Šabića, Ide, njegove žene, sve djece, unuka, ovdje su Mulisići, ovdje je Palislamović Miralem zvani Lala. U ovoj regiji ili u ovom dijelu Švedske također smo posjetili, vidjeli i bili s njima familiju Kapidžići i posjetili Filipoviće, Idriza, Idrizovcu, Suada, bracu, Mersu, djecu, žene. Tamo žive i u istom gradu borave i Trnovci, svi su živi, dobri, zdravo i veselo što se ne okaže. I nabranje bi nas odvelo u nedogled,
ali u svakom slučaju od svih nas koji smo ovdje, a za sve vas koji nas gledate, lijepi pozdravi do nekog od, nadam se, skoro viđenja sa vama. Bogam ne vjerujem, Vladimiri. Ali doći vrijeme i za to. Moja. Ovako to izgleda sa mora, a tamo u daljini, u kadru, je menstor s kojeg ćemo sada posjetiti. I dok je to prije bilo nezamislivo, sad u ovom vremenu sve je moguće i tako nam tetka Vima skoknu malo iz Norveške ovdje kod nas u Švedsku. A danas, pošto je praznik i neradni dan, svi zajedno, evo, vozamo se i dolazimo u grad Menstros na kahu kod Hamke i Feride. I koliko se niste Ferka vidi? Koliko smo se od onda udebljala, Boga nije se. Pričina! To pričina! Kako da pričina? Telefon, pa... Zato ja i ti. Praviš vrstu, jesam se glavio. Možete se glavio, ne mogu se učiniti. Ma, e tu gore, da ima. Ajde, Bogaš, pa ćemo. Ajde, sjedeći. Nismo pre
svega došli našim pobeđanima, našim opcijama. A ispat ćete da sam ja urednija Negina. Nisam ne rekla da sam ja svega. Nas ponovo zajedno na ovoj kaseti, prateći slijed događaja u gradu Nibru u Švedskoj, a onda preko našeg omiljenog jezera, pa preko trga, nekud, kroz događaje, nekud dalje. A povučno večeras ovdje sa mnogim našim prijateljima je Bosansko veče koje prevede Bosanski klub iz Ema Vode. Večeras će ovdje biti i pjesme i muzike i sve ono što će nas posjetiti na Bosnu, na sve ono što smo nekad preživjeli tamo. A pored nas večeras prisustvuju ove večeri i pozvani Šveđani koji će to imati prilike da vide jedan dio naše bogate tradicije. Oh, my God.
Mislim, što ti u centru. Ovdje je na krani četvrta. Ale, Muki. To Muki. Ajde, mi se nađemo. I tako se često puta nađemo. Zajedno sjedimo, pričamo, slušamo muziku i sjećamo se svih vas. Sunce okupano gradu Nibru na glavnom trgu. I kao što vidite ovdje, puno je naroda koji posmatra svoje ljubimce. Naime, Šveđani su poznati po tome jer gotovo u svakoj kući, u svakom stanu psi i mačke žive zajedno sa ljudima i ovdje se često puta priređuju takmičenja gdje životinje pokazuju svoje umijeće. Pa ćemo mi to malo zajedno pogledati. Ovaj radoznali čuku više voli da pozdravlja ljude nego da izvrši zadatke, ali tako je to uvijek. Jedna predivna kombinacija i lijepa zabava. Novoj bosanskoj večeri ovog puta u gradu Kalmaru, nekih 30 km daleko od nas, od našeg grada. I evo nas sa mnogim prijateljima večeras ovdje, da zajedno provedemo jedno ugodno večer, da ga zabilježimo i da se sjetimo ono što je bilo i da pričamo o onom što će da bude. U svakom slučaju, uz muziku. Naime, noć uoči 1. maja, tradicionalno se priređuje zabava na otvorenom, uz muziku i uz razne igre, dočekuje se trenutak kada se pali vatra, a nakon toga kada ćemo prisustvovati jednom prelijepom vatrometu ovdje, i eto na taj način i okom kamere obilježiti dolazak 1. maja. Ovdje već vidimo puno djece, a to je normalno jer kupovinom lutrije imaju šansu dobiti neku od svojih omiljenih igračaka. To
se možda na snimku ne osjeti, ali ovdje veoma prijatno miriše. I u svu moguću zabavu može se nešto na brzinu pojesti ili popiti. Svi se zabavljaju, a djeca čekaju svoj šećerni sladoled. Tog trenutka kada je upravo upaljena vatra. Ser ni en som kom fram hit till oss? Koja obasjala u noć i uz vatromet nagovještava dolazak 1. maja. I tako smo uz vatromet najavili dolazak 1. maja. 1. maj. I malo ćemo slikom popratiti ovaj tradicionalni događaj koji svake godine kreće ulicama našeg grada. Mažoretkinje ili drill djevojke, kako se ovdje zovu, uz gradski orkestar, izvodi svoj program ulicama grada. I transparenti u borbi za radnička prava. I tako svake godine kod nas u našem gradu. U ovom dijelu ovdje, u jednoj prekrasnoj bašti, odigraće se centralna manifestacija sa govorom i programom. Za trenutak okom kamere vratimo se malo u prošlost, u neka davna vremena, jer se upravo nalazimo u jednoj od sala ovdje, u jednom dijelu parka je muzej, koji na ovaj način, evo ovdje u ovom prostoru, obilježava neko svoje staro vrijeme, sa nekim stvarima koje su postojale nekad, na način kada su se ljudi zabavljali, družili i sjedili u ovoj sali ovdje.
A u onim prostorima naravno išla je i adekvatna odjeća koja je sačuvana i izložena u ovom prostoru ovdje. Mi ćemo okom kamere preletjeti i pogledati kako se prije oblačilo i šta se nosalo u ona vremena. Jedan veoma zanimljiv detalj. Kompleti u kojima su nekad djevojke išle na svoje prve plesove, balove. Ili pak radile svoje ondašnje poslove kao ova djevojka ovdje, koja radi, odnosno koja je radila jedan starinski vez na ovaj način. Ovo je za svečane trenutke izlaske. A u svemu tome neizbježna vjenčanica, za koju ne možemo reći ni da je stara, da je nova, jer je uvijek aktuelna za bilo koje vrijeme i bilo koje doba. I eto tako smo danas imali prilike uživati u svemu što nam je pružio ovaj dan i malkice se vratiti u prošlost i oslikati vremena koja su nekad bila. A iz prošlosti ponovo se vraćamo u vrijeme sadašnje i evo nas na Marknadu. Evo nas u vrijeme kada tradicionalno svake godine ovdje u našem gradu Nibro se priređuje vašar na otvorenom i bukvalno cijeli grad je pretvoren u male prodavnice na otvorenom duž ulica koje se kreću prema glavnom trgu. I danas je ovdje puno svijeta i svih onih koji žele vidjeti to sve, a naravno i kupiti. Razgledanje svega i svačega odvuklo u nedogled jer ovdje zaista ima svega da se vidi i da se kupi. A kad se umorimo od tog, pridružimo se zabavi onih najmlađih gdje je i najveselije. Thank you.
ne priređuju se mali programi sa kojima se pojavljuju ljudi koji žele da uvesele sve one koji se nalaze na trgu. Evo i tako se i na ovaj način zabavljamo u ovom prekrasnom sunčanom danu. Saligt rus av hennes vackra ord, vi glömde bort att säga tack. Vi åt och drack så allihopa sprack och i tapeten sa det smack. Ruinerna sjunger än idag om Dagny. Kom hit och spill. Wow, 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 Dagny. Fem droppar till. Riktar man in på följakt för spegel, pojkar. Det tyckte de var roligt, men det tyckte inte jag. Jag minns en dag, då kom ryttmästaren till mig och så sa han så här. Bakifrån ser 217 hårknivna ut som en korsning mellan en sugga och ett rådjur. Det tyckte han var roligt, men det tyckte inte jag. På tal om sugga. I još nam preostaje da bacimo pogled na upravo pripremljeno cvijeće za ovu sezonu koje će krasiti naš dom i pružati onu lijepu ugodnost uz kafu, društvo i prijatelje. Svi oni koji su gledali naše prijašnje kasete prepoznaće ovo mjesto koje smo slikali zimi. Ovo je naime gradsko skijalište. A evo, u ovim prvim vrućim danima ovdje se priređuju razne fešte i zabave. Danas je predviđen grill fest, a za to vrijeme djeca igraju svoje igre, a odrasli trče, obzirom da su staze za trčanje okolo u šumi, a pomaže da se linija dovede u red. Evo, dakle, poslije posla, prilike da se malo uživa u prirodi. Uz nešto što se na brzine može pripremiti na grilu. Poslije svega što smo vidjeli, evo nas na jednom od mnogih fudbalskih terena, jer i ovdje je naravno najvažnija sporedna stvar na svijetu, popularna kao i svugdje. Evo, u toku je jedan od uobičajenih treninga za najmlađe i za djecu. I tako, na putu do kuće, bilježimo ovaj prvi topli, lijepi dan i sve što sa sobom nosi uz zračenje prirode, uz ovo prekrasno zelenilo i nagoveštaj toplog i lijepog ljeta, novih događaja i svega onog što ćemo i dalje snimati. Sve sam ti dala ja, srce mi duša. Samo sam tebe iskreno voljela, srcem i dušom, samo sam tebe iskreno voljela. Uzalud pehari mirišu, uzalud lišu.
bendove koje upravo gledate snimamo u jednom malom mjestu koje se zove Alstebro i koje je udaljeno 30 km od našeg grada Nibra. Razlog naše današnje posjete ovdje je da pogledamo i vidimo slikom, a i zabilježimo malu fabričicu u kojoj radi Adem. Dakle, ispod same fabrike, malo neobično, protiče jezero koje se ulijeva u jedno drugo, na drugom kraju ovog malog gradića. A ova voda se ujedno koriste za pogon i grijanje ove tvornice. Tvornica se inače bavi neobičnim stvarima i proizvodi robotske mašine koje obavljaju jako veliki broj operacija. Po mogućnosti, naravno, što manjim brojem ljudi. Ovako izgleda sa prednje strane. Ada upravo sprema nešto da radi. Kao i uvijek, a i danas je radio nešto na autu. A mi ćemo dotle da malo razgledamo samu fabričicu. Evo, to je naziv firme i službeno auto od firme. Dakle, evo, već smo u unutrašnjosti i ovdje je mjesto gdje se radi i stvara po narudžbi, a vrijednih 5 ljudi koji ovdje rade spremaju mašine, kao što vidimo u završnoj fazi, upravo ovdje u kadru. Malo ćemo je bolje razgledati sa svih strana, jer je veoma, veoma zanimljiva. Naime, ovaj robot, inače se zove Motoman, pripremljen je na ovom postolju da radi potpuno automatizovano sam, bez i jednog prisutnog čovjeka kod sebe. Dakle, kad se pusti potpuno u pogon, on sam sebi namješta alate, mijenja operacije, uzima materijal i sam ga prenosi na kraju završene operacije na drugi sto, gdje ljudi samo dođu i pokupe gotov proizvod. Ova mašina je smišljena i izmišljena i napravljena ovdje. Evo, još smo malo kod ovog robota. Sad malo sa druge strane. I još da kažemo da ova mala fabričica veoma, veoma poznata, obzirom da u mnogim velikim gigantima, koncernima širom, ne samo Švedske, širom svijeta, mogu bi se reći, rade mašine koje su ovdje napravljene. Ništa neobično, u kadru vidimo motor koji je ovdje repariran i pokrenut poslije čitavih 50 godina. Dakle, ponovo je oživio i ponovo će početi da radi svoj život. I da radi i naravno voza još mnoge i mnoge generacije. Ovaj motor je inače stigao iz daleke Kine. I tako se ovdje, s pomoć ljudi, mašina i znanja, stvara i radi i priprema za neke nove mašine, za neke nove fabrike, a sve da bi omogućilo
ljudima da sa što manje svog rada proizvode brže, bolje i jeftinije. Preostaje nam da evo malo pogledamo ovaj mali lijepi gradić. Sve uloce. Ovdje je nekad bilo jako puno fabrika, malih fabričica koje su proizvodile razne stvari kao ekskluzivni namještaj i tako dalje. Međutim, sad u doba modernizacije, industrije, elektronike i svih ovih čudesa, pomalo to sve zamire i može se reći da je ovo jedan zaboravljeni raj ovdje. A oni koji vole mir i tišinu, uživaju u svojim kućama, u baštama i u malom mjestu. Ja ne znam tačno, ali otprilike možda oko 500 stanovnika da živi sada ovdje.